Hvala što ste došli na press konferenciju. Danas je prezentacija moje kandidature za gradonačelnika Tuzle. Evo upravo direktno prezentacija Centralne izborne komisije, nezavisni kandidat. Dakle, ne idem stranački, želim da budem kandidat svih građana bez obzira na političku opredjeljenost, simpatizerstvo bilo koje političke stranke, pa i političke stranke koje su parlamentarno u gradskom vijeću i druge i gradske vijećnike. Treba sarađivati s njima. Naravno, treba će, ako budem izabran, i njima saradnje sa mnom. Imam specifičan način djelovanja. Kao gradski vijećnik sam radio maksimalno, znate, svi, gotovo svaka sjednica je bilo 70-80% moje vrijeme. Po svakoj tački. Tražio sam da djeluju i ostali. Tako. U slučaju gradonačelnika to će biti potpuno drugačiji rad i gradskog vijeća, javnih ustanova, preduzeća i gradske uprave. Vidjeli ste u proteklih mjesec i pol dana moju prezentaciju, video priloga po terenu. Obilazimo, gledamo, ukazujemo na ono što je loše, kako bi pokazali da toga neće biti. I iz tog razloga je evidentno da je Tuzli potrebna nova, slobodna politička energija. Dakle, iz tog razloga sam nadstranački nezavisni kandidat, koja će imati sluha za sve potrebe građana, ali i za kritike. I bez bilo kakve medijske cenzure, o tome sam već govorio u planu djelovanja, dakle, bit će i obaveza medija koji su na budžetu grada Tuzla da što više propagiraju slobodu dijaloga parlamentarnih, van parlamentarnih stranaka, nevladnih organizacija, ako, kako bi tim dijalogom i kritikom dobili mnogo bolje uslove za razvoj grada Tuzle. Ja sam to svakako radio, evo ovdje tu u ovom programu od 130 tačaka, to je preko 130 plus kapitalni projekti. Ti 130 je nešto što je realno izvodljivo vrlo brzo, sa malo novčanih sredstava u kratkom periodu. To je u stvari moje iskustvo kroz 20 godina mog djelovanja kao vijećnika, 30 godina kroz taj politički aranžman, gdje znam šta ne valja. Znam šta u gradu treba uraditi da bi grad bio mnogo bolji. Znam kako funkcionišu svi i gradske uprave, odnosno gradska uprava, javna preduzeća, javne ustanove. I zbog toga, i to je osnovni razlog zašto idem kao nadstranački, nezavisni kandidat. Još jednom želim ponuditi kandidaturu svoju svima, svim građanima Tuzle. Nudim, pored ovoga što sam 30 godina politički aktivan kao političari u parlamentu federacije, u gradskom vijeću, u borbi za ljudska prava, za pravdu. U ovoj kandidaturi ja nudim nešto što ostali političari i nemaju. I nezavisnom kandidaturom i sobom. Ne dugije nikome bilo šta. Nikome ni za šta ne može obavezati, prozvati. Ne postoji bilo kakva negativna djelatnost u mom političkom radu 30 godina, da sam nešto radio što nije trebalo ili da nisam što je trebalo kad je trebalo. Uvijek je bilo tako. Prije vremena smo izlazili, kritikovali su neki, a kasnije su uzimali kao naši. Dakle, i to nudim kao kandidaturu. I još druga stvar, iskreno, otvoreno, bez ikakve kalkulacije, ne bojim se bilo koga. Ne postoji niko ili bilo ko da me može ucijeniti, usloviti, sastrašiti, natjerati da bude marioneta ili bilo šta. To dokazuje moj politički rad. Pogotovo evo ove zadnje dvije godine kada smo se suprotstavili ovom teroru, kada su gotovo svi u cijelom svijetu bili pod cenzurom prava na slobodu govora, mišljenja, kretanja, hodanja, disanja. I tu sam uspio sa svojim saradnicima, pobjedili smo. Dakle, garancija da ćemo odraditi sve ovo što smo stavili u ovih 130 tačaka jeste da do sada niti sam ikada slagao ili rekao nešto što nije bilo moguće, a uvijek sam išao ispred ostali i govorio ono što su ostali smatrali u to vrijeme jedna vrsta političke hereze. Garancija ovih 30 godina političkog djelovanja, 20 kao najaktivnijeg vijećnika, pa i nekakvih preko 15 godina u procesnom političkom pravnom djelovanju kroz advokaturu, gdje u potpunosti znam kroz sistem kako šta može funkcionisati i djelovati, kako se može promijeniti, garantuje da ću ovo što prezentiram i dokazuje uraditi. Evo, to je ono u najkraćem za danas što smo planirali prezentirati za ovu press konferenciju. Suština je da, evo, dakle, nezavisna je kandidatura. Ovo je poziv svim političkim strankama, svim građanima da mogu se pridružiti, dobiti gradonačelnika koji će biti gradonačelnik cijeli Tuzla.
Jeste eventualno kontaktirali s drugim ovim strankama malu šanse da vas neko još podrži? Nisam kontaktirao niti s jednom političkom strankom. Da li mogu reći da neću iz razloga što ja uslovno rečeno kroz svoje političko djelovanje imam jednu situaciju da su oni svi na jednoj strani, pa i kroz ovaj protekli period 2 godine COVID terora, svi su zagovarali jedan narativ. Ja sam ih napadao zbog toga što su to radili. Ako budu razumjeli te političke stranke da sam se borio, boreći za sve u Bosni i Hercegovini i za njih, on će dati podršku. Otvoreno neću nikoga moliti za kandidaturu. Idem ovako kao što sam išao i do sada. Kandidatura neće biti kao što to radi ovi sa džambo plakatima, sa svim onim ogromnim sredstvima, novcima. Ako ne mogu dobiti podršku građana putem ovoga što sam do sada uradio, putem društvenih mreža, te minimalne medijske prezentacije, i ako treba da tu pobjedi mašinerija nekakve velike stranke sa možda milionima maraka, onda će to građani biti ti koji će odlučivati tome, a neće niko drugi. Dakle, sa svima ću sarađivati, ali nikome neću ići na način da kažem hoćeš li me podržati, a onda ti meni ovo, ja tebi ono. Toga neće biti. Dakle, neće biti te političke obaveze ni prema jednoj političkoj stranci. Ako neko bude podržao, daćemo priliku da sve što bude ta stranka tražila za promjenu u gradu, prezentiramo i kroz moju funkciju, ako budem gradonačelnik, kroz gradsko vijeće, ali nikako uslovljavanje u smislu, eto, mi smo glasali za tebe, daj ti sad na nama nekakve funkcije. Toga neće biti. To je jasno. To ja i ne znam raditi, kad bih htio da radim. Govoreći otvoreno, bez bilo kakve kalkulacije, vidjeli ste moje djelovanje kroz gradsko vijeće, je bilo tako uvijek bez manipulacije u interesu grada. Evo što god još imate pitati, na raspolaganju stojim. U narednom periodu ću vam prezentirati, dakle, i web stranica ide nova, i sve je prilagođeno toj mojoj funkciji nezavisnog kandidata, u ovom slučaju kao, evo, toku izborne kampanje za gradonačelnika Tuzle. Hvala što ste došli, hvala na saradnji, idemo dalje. Mi, ovo još da kažem, dakle, ove video prezentacije koje radimo svakodnevne, ići će one do izbora svakodnevno. Imamo ogroman broj poziva građana, već imamo snimljenih unaprijed do iduće godine. Pa će biti deca da će nekad za novu godinu biti nešto što je bilo već u novembru. Drugačiji ambijent, ali kako šta prezentiramo, tako ide. Zavisno od aktuelnosti ili gdje nas ljudi pozovu. Imam bar oko gotovo 100 poziva gdje moram da dođem, gdje građani traže da snimimo, prikažemo kako je loše stanje, da to stanje u buduće neće biti. Dakle, nastavit će se ova prezentacija svakog dana, video priloga do izbora, ali i posle izbora. Ako budem izabran, na način da ćemo promijeniti narativ, da ćemo svaki dan prezentirati šta se uradilo, novo poboljšalo u gradu Tuzla, promijenilo stanje koje je loše. Evo, vidjeli ste u kontaktu sa građanima, građani zovu, traže i jednostavno ne možemo stići na sve. Pa možda i ovo jedna informacija, dakle, tamo gdje smo snimili, nismo pustili samo iz razloga što radi nekih trenutnih aktuelnosti ide neki drugi prilog ili idu prilozi sa rubnih mjesnih zajednica, odnosno naselja ili zgrada, kako ne bi se smatralo da djelujemo samo na jednom. Iako se dešavalo da u krugu od 10 metara mi napravimo 7 prezentacija izrasto lošeg stanja koje je evidentno ne može biti u urbanom dijelu, niti smije biti, a da ne govorimo kako je stanje u rubnim dijelovima grada Tuzla, u rubnim naseljima. Tako da puno je aktivnosti. Vidjet ćemo šta će biti protukandidati, ali ono što će za protukandidate biti interesantno, svi koji budu, ako ne prođu, imat će priliku svoje programe, djelovanje, prezentirati, dakle, i na gradskom vijeću, jer zaslužuju to ljudi koji, evo, da na nekakav način daju svoj angažman da grad bude bolji. I to će im biti obaveza da omogući njima da njihove ideje budu prezentirane kao njihova, a ne kao do sada što je bio i bila praksa da neće da prihvate aktuelne ideje, a onda kasnije nakon izvjesnog vremena to kažu, to je naša. I kroz medije prezentiraju kao njihovo, što nije korektno. Korektno je oni koji su to predložili, tražili, inicirali da imaju priliku da to, te svoje ideje prezentiraju javno na vijeću i javnosti. Biće u najkraćem
promijenjen način djelovanja cijele gradske uprave. Evo i ovo samo radi informacije, ukinut će se odluka po kojoj gradonačelnik ima pravo da u svakom trenutku svakog uposlenika promijeni, da ga stavi na drugo radno mjesto ili bilo šta. To je brutalan mobbing, teror nad uposlenicima gdje niste sigurni da li negdje se možete zamjeriti, niste ga pozdravili gradonačelnika ili nešto slično, pa i da pogriješite i da dobijete samo poniženje, premještaj ili slično. To gradonačelnik ne treba da radi. Postoje institucije, način kako neko može odgovarati za svoj pogrešan rad, a ovaj moment gdje smije biti. Dakle, uposlenik će raditi slobodno, u skladu sa svojim obavezama, a bez ovog svega što je do sada bilo negativno i ovakve, recimo, odluke gdje po meni, tada sam se protivio, to je odluka koja je vrlo loša. I pokazalo se kao loša kroz evidentan strah uposlenika od svakodnevnog djelovanja da neće šta pogriješiti. Dakle, to gradonačelnik ne smije da radi. Sve će biti drugačije, grad će funkcionisati na drugi način, nećemo ići ka formalnoj disciplini, da nešto mora biti, vi morate doći tačno 10 minuta prije radnog vremena, ne smijete izaći prije, nešto vam treba da završite, nema šanse da to uradite, jer to mora biti formalna disciplina. Ne, ićemo ka konstruktivnoj disciplini, da se odradi posao, da građani imaju sve što im treba kao servis, dakle grad da bude na usluzi, ali u smislu rasterećenosti. Jer to mi je iskustvo koje sam radio kao predsjednik Komisije za ljudska prava. Nikada nismo robovali formi, danas je dnevni red, pa čitamo tačke, pa svaka tačka, pa onda se izjašavamo, mi smo otvorali dnevni red. Kogod je mogao u okviru dnevnog reda, mogao je predložiti bilo kakvu tačku, ako je potrebno vratiti se, ponovo razmotriti neku, ako je možemo napraviti boljom. Dakle, išli smo u cilju što boljeg funkcionisanja, da zaštitimo interese građana, a ne formalizma. Ja ću to pokušati prenijeti na sve službe, na javne ustanove, javna preduzeća, da budemo servis, istinski, a ne samo formalni. Ja sam malo više, eto, vi još niste ustali, pa ima se dosta toga pričati i možemo to raditi. Obaveza će biti, i to da, u najkraćem, dan kontakta sa građanima. Evo, upravo sad imam poziv građana gdje kažu kroz jednu ulicu moraju jednosmjernom, građanima pravi užasan problem jer je u brdu tamo u Masniku, obraćali se službama, to ide nešto na vijeće, a da mogu doći recimo srijedom, nekakav termin koji će biti kod mene od 3 sata, pa dok god ima neko, i razgovarati sa gradonačelnikom, gradonačelnik je taj koji može odmah kroz službe ili kroz vijeće prije završiti. Biće kontakt i sa službenicima, gdje mogu doći reći šta god imaju svojih problema ili prijedloga, a da to ne znaju njihovi šefovi. Biće stalni izlazak na teren, jer je to moja praksa, to sam evo i sada radim, u kontaktima sa građanima, gdje god imamo priliku da razgovaramo, riješimo problem, da ga rješavamo. Obaveza savjeta mjesnih zajednica da hodaju po terenu i da prijavljuju sve što negativno, da odmah se rješava. Ponuda građanima gdje će biti novirana web stranica, da mogu lako pristupiti interaktivno i oni sami prezentirati sliku ili nešto slično gdje šta ne valja, kako bi se radilo. Dakle, najjednostavnije je potpuno drugačiji način djelovanja grada Tuzla, ali će to dati okolnost da će Tuzla biti primjer svim gradovima u Bosni i Hercegovini, pa i šire kako može biti grad funkcionalan, pošten, korektan, pravedan, što je vrlo bitno i slobodan od bilo kakvih utjecaja, kršenja ljudskih prava ili slično.